Kad trudnoća nastupi u neidealnim okolnostima, postoji veliki pritisak na roditelje, a ponajprije na majku. Pritisak se vrši ako roditelji već imaju broj djece koji je društveno prihvatljiv, ako su mladi, u lošoj financijskoj situaciji, nisu završili školovanje, ako njihova veza nije prihvaćena ili ako je nestabilna i štetna, te u raznim drugim okolnostima. Ako sami za sebe smatramo da smo za život, ne smijemo u ovim situacijama ostati ravnodušni, hladni i zbunjeni. Ako su ljudski životi u pitanju, ne možemo reći da nas se ne tiče. Ne smijemo se prikloniti društvu koje je spremno žrtvovati nevine i nemoćne jer želi na brzinu riješiti probleme. Bolji život, završavanje obrazovanja, obitelj i posao ne mogu se graditi na izgubljenim životima djece. Najbolje namjere ne opravdavaju pobačaj. Situacija u kojoj su roditelji se ne može izbrisati ni riješiti pobačajem. Ne može biti kao da se nikad nije dogodilo. Dijete je već tu i živo je. Stoga moramo se trgnuti iz iščuđavanja i pružiti pomoć, a ne svojim reakcijama pridonijeti pritisku i osjećaju očaja. Ne smijemo dopustiti da se ljudi osjećaju usamljeno ili osuđeno u svojim poteškoćama, te da im pobačaj bude jedini izbor. Svatko od nas ima dužnost biti potpora ženama i muškarcima suočenim s problemima. Nijedan čovjek nikad nije potpuno sam. Roditelji uvijek mogu potražiti pomoć. Neka tu pomoć i podršku nađu i u nama.